U riječkim je dječjim vrtićima započela još jedna pedagoška godina. Ukupno je u vrtiće grada Rijeke upisano 3106 djece, među kojima je i 2000 djece primljene u jednu od 22 ustanove dječjeg vrtića Rijeka. Neki su eto pristigli već jučer, neki će dolaziti ovih dana jer smo dogovorili postupnu prilagodbu za novu djecu. I ovom prigodom evo ja bih pozdravila sve njih i koji su stigli i koji tek trebaju doći i zaželjeti im evo što ugodniju, što ljepšu i bezbolniju prilagodbu. Kao i svake godine do sad proteklo je u pozitivnoj atmosferi, odgajatelji su se trudili taj dan učiniti što veselijim, što pozitivnijim za pogotovo novu djecu, nove roditelje kojima je to ono veliki početak, prekretnica u životu. Boravak djece u vrtiću i ove godine obilježen provođenjem mjera za sprečavanje i suzbijanje epidemije koronavirusa. Znači ono uobičajeno održavanje fizičkog razmaka, nošenje zaštitnih maski i higijena ruku. Na ulazima u dječje vrtiće postavljene su dezinfekcijske podloge, takozvane dez barijere i držači za dezinfekcijska sredstva za dezinfekciju ruku. Naša djeca ne koriste zaštitne maske ni dezinfekcijska sredstva za ruke. Također roditelji su dužni svakoga dana mjeriti tjelesnu temperaturu djeteta, bilježiti u bilježnicu te po dolasku dati na uvid odgajatelju. Jučer smo zaprimili nove preporuke Ministarstva za odgoj i obrazovanje Republike Hrvatske koje ćemo detaljno proučiti i pridodati već postojećim mjerama. Zahvaljujući gradu Rijeci pronalasku novih prostora, dječji vrtić Rijeka ove godine bilježi 4 jasličke skupine više. To je jedna jaslička skupina u objektu Mirta, jedna jaslička skupina u objektu Radost na Turniću i dvije, evo nešto potpuno novo, čime smo evo, baš oduševljeni mogu reći, to su dvije skupine pri školi Kozala. Sve ukupno svoje mjesto u dječjim vrtićima Rijeka na ovaj način pronašlo 44 djece jasličkog uzrasta, pa se u ustanovi nadaju da će ovo postati i budući model rješavanja problema nedostatka vrtićkih kapaciteta.